Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. U sjeni skandala vezanih uz vladu Zorana Milanovića, u sjeni njegovog sukoba sa sad već bivšim ministrom financija Slavkom Linićem, u Vukovaru se događa i dalje veliki progon hrvatskih branitelja koji se skriva od javnosti. Članovi stožera za obranu hrvatskog Vukovara dobivaju sudske presude u kojima su zbog skidanja ćiriličnih ploča osuđivani na zatvorske kazne. O tome i još nekim drugim stvarima večeras u Bujici razgovaramo sa ratnim ministrom unutarnjih poslova, uglednim odvjetnikom i predsjednikom, počasnim predsjednikom Udruge specijalne policije, gospodinom Ivanom Vekićem. Gospodine Vekić, dobra vam večer. Dobro večer želim. I sa predsjednikom stožera za obranu hrvatskog Vukovara, pukovnikom Tomislavom Josićem. Gospodine Josić, dobro večer i vama. Dobro večer. Na početku ćemo vidjeti prilog kolege Mladena Kovačevića. On je razgovarao sa specijalcem iz Županje, Ivicom Staničićem, koji je također zaprimio optužni prijedlog u kojem se predlaže da ga se, molim vas lijepo, osudi na 2 godine zatvora, a čovjek ploču nije niti pipnuo. Pogledajmo prilog. U sjeni smjene ministra Linića, koja je još uvijek vijest broj 1 u državi, Milanovićev represivni aparat, usko povezan s dijelom pravosuđa, nastavlja udar na vukovarski stožer. Čelnik stožera, Tomislav Josić, prije tjedan dana osuđen je na 8 mjeseci zatvora uvjetno s rokom kušnje od 2 godine, a još rigoroznije kazne čekaju i ostale članove stožera, sve od reda hrvatske branitelje. Jedan od njih je Ivica Staničić iz Županje. Za koji me se tereti da sam počinio kazneno djelo nanošenje tjelesnih ozljeda službenim osobama, te pripomagao u razbijanju dvojezičnih natpisa, ćiriličnih i latiničnih, je apsurd. Općinsko državno odvjetništvo u Vukovaru iza Staničića traži zatvor. Meni je smiješno, ali nažalost istinito. Jednostavno čovjek da ne povjeruje. Staničić se ne boji, a uvjeren je u svoju nedužnost. Evo, upravo stojimo pored porezne uprave gdje sam toga dana ne razbijao, nego sam zaskočio se i oduzeo čekić da ne bi došlo do ozljeđivanja, te sam isti čekić ovdje dole u rijeku bacio. Međutim, netko je mene očito u tome kadru, ali sam bio, možda sam bio impozantan kao pojava, pa su me uzeli, priveli i za nagradu nagradili me sa 2 godine zatvora, prijedlogom državnog odvjetništva. Zašto vide neprijatelja u nama? To je njihov problem. Očito je njihov horizont veoma sužen. Mi smo samo Hrvati, ništa drugo. Ivica Staničić bio je dragovoljac od prvog dana. Po završetku Domovinskog rata nastavio se baviti razminiranjem. Punih 15 godina radio je vrlo opasan i plemenit posao, a zamalo je i poginuo kada je u jednom minskom polju odletio u zrak. Ponosan je otac 2 djece i ono što je učinio u Vukovaru, učinio je radi njih, kao i svojih suboraca kojih više nema. Ovaj grad je dosta propatio kroz Domovinski rat i ne vidim zašto vraćati scene iz 80. godina u 21. stoljeće. Mislim da ova vlada nešto ne radi dobro. Represija Milanovićeve strahovlade nastavlja se progonom i drugih Staničićevih kolega. Mnogi članovi stožera čekaju nove optužnice i zatvorske kazne. Nisam vas slučajno obojicu pozvao u studio. I gospodin Vekić i gospodin Josić su, dragi gledatelji, bili na jednoj drugoj zajedničkoj optužnici, optužnici Republike Srbije. Zbog toga, evo, gospodin Vekić ne smije iz Hrvatske, pa daćemo, evo, ipak ratnom ministru prvome riječ. Vi ne smijete iz Hrvatske? Odnosno, ne želim, jer će me hapsiti na granici. A mogu vam reći da je meni Hrvatska dovoljno velika i dovoljno lijepa da ne moram nikud iz nje ići. Ja sam u svoju domovinu zaljubljen. Ako to ne zvuči nekome čudno, je li, i tako dalje, i tako dalje. I ja kad obiđem, da obiđem cijelu Hrvatsku, svakdje bih htio biti, treba živjeti 500 godina, toliko neću. A što se tiče optužnice,
Optužen sam, i to je aktualna optužnica, zbog genocida nad Srbima u istočnoj Slavoniji i zapadnom Srijemu. E sad, u kojoj mjeri i kako je to zbog genocida, pazite, to nije šala. Ja sam rekao i ponovit ću, mene hapsit nitko neće. To vam jamčim, gospodine Bujanec, i svima koji me slušaju, gledaju, neće, nitko. Ali da ne bih, vjerojatno neću preotet riječ ili misa o tome, za ove ploče nešto moram reći. Izvolite, komentirajte to. Pitam vas to i kao odvjetnika. Ljudi su neki osuđeni, neki tek čekaju osude. U Vukovaru to shvaćaju kao represiju i želju da se ušutka ljude. Vidjet ćemo što o tome kaže gospodin Josić. Prvo, evo, vas kao odvjetnika reći pitam. Reći ću vam nešto kao načitan čovjek. Jer ja dosta dobro znam povijest i Hrvatsku i drugu. Ovdje su bile ploče u Hrvatskoj, u mojoj domovini, na njemačkom jeziku, na talijanskom jeziku, na mađarskom jeziku, sad su na srpskom jeziku. Sve su do sad razbijane i sve će u buduće biti razbijane. Ovo je naša domovina. Ovo nije domovina talijanska, ni austrijska, ni njemačka, ni mađarska, nije ni srpska. Jeste onih ljudi koji su lojalni, odani svojoj državi u kojoj žive, s jednakim pravima kao i mi. A ploče nisu nikada plašile Hrvate, samo je nešto drugo čudno. Niko nije za vrijeme apsolutizma mađarskog, za vrijeme Kujana Hedervarija, za vrijeme moćnih i silnih kralja Petra Karađorđevića i što znam, Aleksandra, zna se kako je prošao, nitko nije kažnjavan zbog lupanja ploča i skidanja sa željezničkih vagona, ploča sa škola, sa ostalo, niko nije kažnjen. E, mi smo dočekali takozvanu hrvatsku vlast da ona pokažnjava hrvatske branitelje. Gospodine Josiću, prije tjedan dana, nakon komemoracije u Borovu Selu, objavili ste pred nekoliko tisuća hrvatskih branitelja koji su krenuli prelijepiti ploče hrvatskom trobojnicom u Vukovaru, da ste dobili zapravo presudu na 8 mjeseci zatvora s rokom kušnje od 2 godine. Kako ste doživjeli eto tu presudu? Pa interesantan je tajming. Znači, uvijek se dešava da li je to pred Božić, da li je to pred Uskrs, da li je to nekakva obljetnica koja se, kada se zna da se okuplja puno branitelja, uvijek se takve stvari dešavaju. Tako je bilo i kod Klema, tako će biti vjerojatno i kod nekih drugih. Kako je se ovo desilo? Pa desilo je se isto kao i u Beogradu. Ja sam bio u Beogradu, u logoru, na suđenju i isto tako. Znači, nitko me ništa nije pitao, nisam imao pravo ništa da kažem, niti je bilo koga zanimalo to što kažem. Jednostavno si presuđen i zdravo. Tako da kažem, jednostavno, žalosno je 3.9. nakon skidanja ploča, nakon onog lupanja ploča, kad je, znači, 2.9. bilo, bio sam 3.9. u pritvoru, oslobođen sam svih optužbi. Znači, po svim točkama optužnice. Nakon toga, izgleda da je neko nije bio zadovoljan sa takvom presudom, pa je preinačio tu presudu u nešto sasvim drugo. Još dosta članova stožera čekaju ovakvi postupci i zaočekivati je presude. Kako reagirate na to? Kako se stožer priprema za možda ili daljnju pravnu bitku ili na neki drugi način? Pa mi ćemo ići svakako u pravnu bitku, jer mi znamo da nismo krivi. Neko ne to dokaže da smo mi to radili. Na snimkama od 2.9. neće se nigdje mene vidjeti. Niti da držim jednog policajca, niti da ga guram, niti nešto. Izgleda da sam ja te ljude natjerao da oni to naprave. Ko može natjerati ljude da rade nešto što oni ne žele da rade? Mislim, to su jednostavno apsolutne gluposti. Međutim, to je jednostavno, partija te sudi, partija te tuži, osuđuje. Čudi me da nije još ponovo Goli otok reaktiviran, da tamo idu politički neistomišljenici. Mislim, žalosno je da se takve stvari dešavaju u Hrvatskoj. Nažalost, imam osjećaj da ćemo za par godina biti kažnjavani ako kažemo da smo Hrvati. Kako ste doživjeli, a već ste spomenuli, i ono što se spremalo gospodinu Josipu Klemu? Vas, Klema, još nekolicinu njih smatraju stupovima braniteljske populacije i vlast vas zapravo doživljava kao vrlo ozbiljnu opoziciju. Može li se u ovom konkretnom slučaju govoriti i u slučaju Klema i vas o neovisnom hrvatskom pravosuđu ili je riječ o zlouporabi hrvatskog pravosuđa? Dobro, mi svi znamo da to neovisno samo se zove kobajagi neovisno. Svi znamo da to nije tako. Direktive dolaze iz Banskih dvora.
i mora se raditi ono što oni rade. Vjerojatno ima nekih sudova koje mogu nešto odraditi, međutim ima i puno onih koji su pod utjecajem raznih politika. Tako da ovo je čisto i sa Klemom i ovo sa mnom. Znači oni pokušavaju hrvatske branitelje zastrašiti. Mislim, nije mi jasno kako nas misle zastrašiti. Pa mi se nismo tenkova bojali. Zašto bi se bojali jednog papira ili bojali se otići u zatvor? Ljudi, pa u zatvor otići to, svakom se to može desiti. Nije to smak svijeta. Prema tome, ali ne mogu... Ali malo kome da ode u neprijateljski i u svoj tako zatvor. Tako je. Dobro, ja ću imati tu privilegiju da budem i neprijateljskom i u ovome. I u ovome, pa... Ima samo kod nas. To samo kod nas ima. Pokušavaju nas jednostavno zastrašiti jer vide da mi se ne slažemo sa tim stvarima kako se u Hrvatskoj situacija odvija, pokušavamo nekakve stvari promijeniti, njima to ne odgovara. Izgleda da su branitelji sad najveći problem političarima, jer smo shvatili da ne možemo više da šutimo i da je vrijeme došlo da kažemo pa ne može to više tako. Ja se ispričavam. Kada je gospodin Milanović bio u Vukovaru, između ostaloga bilo je govora i o mogućem progonu hrvatskih branitelja zbog tih ploča. On vam je tada obećao da se to neće dogoditi. Kako danas sa ove vremenske distance i sa ovim papirima u ruci gledate na tu situaciju? Žalosno je što, evo vidimo, sad je bilo sa ministrom Milinićem, znači nestalo je nekih 27 miliona, međutim sve je po zakonu, niko za to ne mora odgovarati, jer to je sve po zakonu. Ljudi idu, treba da idu u zatvor zbog jedne ploče koja košta 375 kuna. To je smiješno. Znači da odeš u trgovinu i da otuđiš bilo što vrijedi 2000 kuna, nećeš otići u zatvor. Zbog jedne ploče od 375 kuna vi izgleda trebali poslati pola Vukovara u zatvor. Nažalost, to je naša svakodnevnica, naše pravosuđe i naši zakoni. Nekad razmišljam tko je donosio te zakone, tko ih je pisao i kako je moguće da u Hrvatskoj postoje takvi zakoni. Gospodine Vekiću, eto, nadovezat ćemo se na ono što ste primijetili. Zapravo ukrali ste mi pitanje. Josić je bio u srpskom logoru, a sada mu se smiješi i hrvatski zatvor. Tako, a neki su već i odsjedili i hrvatski zatvor, neki sjede isto tako branitelji, naravno. Kako se to može dogoditi i gospodinu Josiću? Vidjeli smo Staničića u prilogu. Zanimljivo je da čovjek, što se vidi i na snimci, mi smo namjerno pustili snimku iz koje je vidljivo da njega zapravo nema, da on nije čekićem razbijao ploču. Vidi se da čovjek nema veze s onim za što ga tereti državno odvjetništvo. Međutim, vjerujete li da će se ta argumentacija uvažiti ili je već unaprijed osuđena? Ja ću vam reći kao nekadašnji profesionalac, čitav život sam proveo u odvjetništvu ili ti advokaturi. Ja se ne bih tako branio. Ja bih rekao jesam. A sad ću vam dokazati da to imam pravo u svojoj državi učiniti. Braneći se, nismo mi napravili ništa. Meni je palo jedno pitanje, to će uskoro doći, ja ću vas obavijestiti ako bude presuda protiv jedne novinarke pravomoćna, koja je mene oklevetala i uvrijedila, već je kažnjena. Zato jer sam ja na svjedočeći u slučaju Sisak, pokojni Brodarac, rekao da, ubili smo. Kako ne, jer rat se dobiva na taj način da se uništi neprijateljska živa sila. Zato slavimo Zelengore, Sutjeske, ovo i ono, Igmane, Marševe. Neka, u redu. Ali jedino ne smiješ to reći ili učiniti ako si napadnut kao Hrvat, ako je napadnuta jedina tvoja domovina, jedina tvoja država. E, gospodo moja, jesmo. Jesmo. I dok mi jednom ne odlučimo braniti sebe na način koji govori na ovo smo imali pravo, nego nismo napravili, jesmo napravili. Kad već spominjete Sisak, što je sa Vladom Milankovićem? Kako je on? On je u osječkom zatvoru, obranio je Sisak, ljudi iz Siska ga smatraju istinskim herojem, a on je za nagradu dobio, čini mi se, 7 godina. A jedne novine, o tome malo prije sam spomenuo, i novinarka su napisali da sam ja, svjedočeći u slučaju Sisak, potpisao svojim potpisom, dakle, da je Hrvatska nastala na zločinu. Da smo vodili eskadrone smrti. Ta dama ne zna ni koliko eskadrona ima vojnika i čija je to riječ i tako dalje. Nevažno, nevažno. Zato što se može reći što god ko želi ako vrijeđaš Hrvate. Posebice ako vrijeđaš branitelja. Ne dao ti Bog da uvrijediš neku minornu skupinicu.
nekakav, kako se ono zovu, platforma 112. Danas čujem, vidio, odnosno na televiziji, da je osnovana antifašistička liga u Hrvatskoj. Gdje još? A zašto je osnovana? Valjda zato što ima fašista. A tko su fašisti? Među inim ja. Ja sam nacionalist. Neka razlikuju neke stvari. Nek se naviknu na to da čovjek u svojoj domovini može svoju domovinu voliti, može se za nju boriti, može se za nju žrtvati. Nek se jednom naviknu ljudi na to. Ali kad mi sami se na to nismo naviknuli, kako će drugi? Zanimljivo je ono što ste govorili na jednoj presici nedavno o takozvanim privilegijama hrvatskih branitelja. S obzirom da mene ljudi često pitaju, pa dobro, zašto sad opet imaš tu temu, zašto nas više ne pustite na miru? Moj odgovor je zato jer te ljude ne puštaju na miru. A njima zahvaljujemo ono što imamo danas. I ako je možda moja emisija jedan mali prozor u svijet i toj populaciji, onda bih htio da tim skeptičnim ljudima, koji su skeptični zato što vas eto, zovem u emisije, objasnite o čemu je riječ kada je riječ o takozvanim braniteljskim privilegijama. Prvo, ili 101. mi zaboravljamo kako se ratni veterani u drugim državama tretiraju. Koja sve prava imaju, na koji način se duboko štuju, gdje ih se ne usuđuje nitko, ama baš nitko, ni na bilo koji način napasti ili omalovažiti. A ja pitam, koliko je do sada, među njim postoji kazneno djelo poruge, izlaganje poruge Republike Hrvatske, koliko je do sada ljudi optuženo za to i osuđeno? Za to kazneno djelo. A svaki dan se netko ruga. Svaki dan netko izaziva, svaki dan netko vrijeđa. Ono što je svaki branitelj koji je branitelj, govore lažni branitelj, pa mi smo lažni branitelji, više nego oni. Je li tako? Zašto bi ih mi voljeli? Čovjek koji, ako zna i jednog pravog branitelja, ako se druži s njima, ja sam na sreću, neko bi rekao nažalost, ne, ja kažem na sreću, čest sugovornik takvim ljudima, boljih ljudi u Hrvatskoj nema od branitelja. A što trpe i što im se događa i kako se na njih gleda i svi govore o privilegijama, jeste, izvolite, samo jednu stvar, mijenjamo svoje privilegije za jednu mirnu noć. Da zaspemo u 11 sati i probudimo se u 6. Jeste li ikad to mogli učiniti? Ne. Da. Evo, mijenjamo. Dajemo privilegije. Za one koji mirno hrču cijelu noć, a ujutro kad se probude kaže, eno, privilegiranog branitelja. Moram nešto spomenuti, možda sutra iziđe u Glas Slavonije moj članak koji sam danas poslao, jer mi se rijeka ljubavi obratila, da ja, kao da ja nešto mogu, ja mogu nešto javno reći. Radi dvojice branitelja koji su dobili nalog da isele iz stana praznog, ničijeg, državni stan, a oni su čiji? Pa oni su stvorili tu državu i oni su dali plaću onome koji je potpisao taj nalog, da im pa sam napisao svoje mišljenje o svemu tome. Rijeka ljubavi je došla do mene. Te žene koje ničim nisu plaćene, koje ništa, koje jednostavno žele se žrtvovati za te nesretnike. Zar nije žalosno da čovjek koji je izlagao svoju glavu, pa nek pokušaju oni to napraviti. Evo, kraj moje kuće prolazi vlak. Nek sjednu na tračnicu i sačekaju ga. Da vidimo ko je to u stanju gledati smrti u oči. Gospodine Josiću, zanimljivo je to. Javio mi se i vaš čovjek iz stožera, čovjek koji je iz Poljske došao braniti Hrvatsku, bio je u jednom od naših priloga i njega tjeraju na ulicu. Znači, tjeraju jednog Poljaka koji je s ljubavlju došao u Hrvatsku 91. da nas brani od istoka. To je žalosno. Znači, čovjek je došao izvana braniti ovu državu, stvarati ovu Hrvatsku državu i sada mi njega tjeramo na ulicu. Mislim, to je, nema poštovanja prema hrvatskim braniteljima, apsolutno, nimalo, izrugivaj se, pokušavaj se zaplašiti, prave se jednostavno takve stvari koje se ne dešavaju nigdje. Ministar je malo prije rekao, u svakoj normalnoj državi veterani, ratni veterani su ponos te države. Kod nas, naši političari se stide branitelja
i braniteljske populacije. Premijer Milanović nikada do sada još nije otvorio vrata braniteljskoj udruzi. On je samo sa stožerom razgovarao zato što je morao zbog tih stvari koje se dešavaju. Inače, znači, u ovom mandatu kojem on ima nikada nije primio niti jednu braniteljsku udrugu. Znači, on apsolutno sa njima nema što da razgovara. To je sve jasno. Znači, ti ne poštuješ one koji su tu državu stvarali. To je kod nas dozvoljeno. Nitko se ne buni zbog toga. Mi imamo komunističku partiju koja vlada i dan danas. Znači, ništa se nije promijenilo. Dok god ta lustracija se ne desi, dok se jednom ne maknu ljudi koji Hrvatsku ne vole, neće biti napretka. Znači, to se mora desiti ako želimo uopće da idemo naprijed. Naravno da tu ima puno onih kojima to ne odgovara, međutim, te stvari se moraju riješiti i desiti. Znači, ne mogu sjediti na nekim bitnim mjestima oni ljudi koji ne vole Hrvatsku i koji rade protiv interesa Republike Hrvatske. Je li postoji... Ali, oprostite, ali ako nešto kažete, onda ide ona fraza, nemojte prebrojavati krvna zrnca, nemojte politizirati Vukovar, pa Vukovar je ovo doživio zbog politike. Naravno. Kako naravno, to ne možemo shvatiti? Da vaše radno mjesto, moje ne, više ne zbog godina, bilo čije, zavisi o politici, zavisi o tome kako se postupa prema poljoprivrednicima, kako se postupa prema radnicima, o politici zavisi svačija sudbina. A oni kažu nemojte politizirati. Je li posljedica takvog premijerovog stava prema braniteljskoj populaciji možda, je li uzrok ta njegova frustracija zapravo činjenicom da nije bio u ratu? Pa čujte, pa ne mogu shvatiti da neko može biti frustriran time što nije bio u ratu. Pa zašto nije bio? Pa svako je mogao biti. Pa mogao je biti. Mogao je svako biti, pa niko nikom nije branio da bude u ratu. Znači, nisi htio da budeš, a sad si frustriran što nisi htio. Mislim da to nema veze sa vezom. Znači, nemoguće da je ta frustracija postoji. To je vjerojatno kućni odgoj. On je navikao i ima sasvim drugačiji kućni odgoj, drugačije je razmišljao. Njegov otac je vjerojatno drugačije razmišljao i o Hrvatskoj. Ja vjerujem da bi oni više volili da se ova država zove nekako drugačije ili da se zove onako kako je se nekad zvala, bar da bude dio te države. Tako da jednostavno mislim da provode politiku koja je bila, koju je otac provodio, to tako, kakav otac, takav sin. Da, ima genetika tu, kakav otac, takav izvjesnih učinaka. Što je sa ministrom branitelja? Neke ga nazivaju ministrom bez branitelja. Vidjeli smo dvije kolone u Borovu selu prije tjedan dana. On nije bio sa braniteljima, nego je bio sa političkom elitom. Kako ste vi to doživjeli? Pa ja bih se osvrnuo prvo na te dvije kolone. Kao prvo, svake godine u Borovu selu se dešava ovako. Znači, na samoj okuci kod onoga spomenika, kod onih čempresa, okupljaju se branitelji. I idu pješke do centra sela gdje se pale svijeća i polaže vijenac. Znači, svake godine je takav. Ova ekipa koja govori da je bila neka kolona je otišla autima u centar sela i položila vijenac. Ne razumijem uopće kakve kolone. Tu nije, znači, bila je jedna kolona branitelja. Oni su prošli autima, otišli u centar sela i položili. I onda kažu ima dvije kolone. Ja ne znam što njima je. Nama je jako dobro bez njih, a kako je njima bez nas, to je njihov problem. Znači, ministar predstavlja vladu, on ne predstavlja branitelje. Naravno da su njemu draži njegovi poslovni suradnici nego braniteljska populacija. Nažalost, bit će mu problem kada jednog dana više ne bude bio ministar, kada mu ti svi branitelji okrenu leđa, a izdao ih je, jer nije stao uz branitelje, nije čak ni pokušao bilo što da promijeni po pitanju Vukovara i nekih drugih stvari. Vidit će mu kako će se tada osjećati, sada vjerojatno ima još zaleđinu pošto je vlada iza njega. Dokle će to biti, vidite i sami, da se i tamo mijenja garnitura kako premijeru Milanoviću paše, a onda će imati grnih problema. Ali mi ćemo ući u povijest. Španjolci su iskovali izraz peta kolona. General Kvijepo Deljano kaže četiri kolone marširaju prema Madridu, peta nas čeka u Madridu. Mi Hrvati imamo dvije kolone. Mi smo moćni. Moramo ući u povijest, bar anegdotski. Recite mi još, gospodine Josiću, prije nego najavim sljedeći prilog, je li ikada ministar reagirao ili je li red da reagira na ono što se dogodilo Darku Pajčiću? Reagirao je jedino ministar Ostojić rečenicom kriva je rakija, premijer i ministar branitelja, koliko je meni poznato, nisu reagirali nikada
na način da bi stali u zaštitu Pajčića? Ja mislim da oni ni ne žele stati u zaštitu Darka, niti oni razmišljaju tako. Oni su na strani ministra Ostojića, oni isto razumiju i kažu vjerojatno da je rakija kriva. Ja bih volio samo napomenuti, rakije je u Vukovaru bilo i prije ćiriličnih ploča. I nitko nije pao na glavu i ostao bez pol glave. Prema tome, ne može biti razlog za neke stvari. Rakija, vjerujte da i prije 2.9.2013. da je u Vukovaru bilo rakije još puno, puno godina prije. Pa nikom se takve stvari nisu desile. Kako je moguće sad odjednom da se desile? Znači, uzrok nije rakije. Uzrok je to što je on otišao da skine tu ploču i desilo mu se to što je se desilo. Nažalost, ministar ima mogućnost da to preko medija prenese i da govori svakodnevno. Ljudi čuju i kaže, to je rakija kriva, nije tako. Nažalost, i on će, ne nažalost, na našu radost, neće ni on vjerojatno biti više dugo ministar, pa će onda morati odgovarati za neke postupke koje je učinio dok je bio ministar. Dragi gledatelji, sad ono što smo najavili još prije tjedan dana. Naš Ivan Kraljević u Krapinskim Toplicama dobio je prvi i ekskluzivni intervju sa Darkom Pajčićem. Darko je nešto bolje nego što je bio prije, međutim, što mu je učinio Saša Sabadoš, Ostojićev milicajac i sin vojnika, pobunjenika takozvane SAO Krajine, vidjet ćete u sljedećih 5 minuta. Prošlo je točno pola godine od napada na Darka Pajčića, vukovarskog branitelja kojeg je 12. studenog 2013. teško ozlijedio Ostojićev milicajac Saša Sabadoš. Pajčićev oporavak ide sporo, ali napredak ipak postoji. Svoj prvi intervju odlučio je dati upravo Bujici koja je medijski i pokrenula cijeli slučaj. Gospodine Pajčiću, kako se osjećate? Pa za sad dobro. S Pajčićem smo razgovarali u Krapinskim Toplicama gdje se trenutačno nalazi na oporavku. Koliko ste već dugo ovdje i koliko ćete biti? Koliko... 2 mjeseca. A koliko ću biti, ne znam. Jeste li zadovoljni osobljim tretmanom osoblja? Da. Sve 5. Bez daljnjeg. Na početku razgovora Pajčić se pokušao prisjetiti kobnog događaja. Ja i prijatelj smo sjeli u auto i uzeli sa pruge kamenje. I ošli tamo i razbili to. I onda je iza leđa došao gospodin. I glavu mi je nabio onako momački. Darko dobro zna tko ga je napao. Sabadoš taj. Znači prišao vam i sa leđa, ali? Sa leđa nije, bez opomene, bez ičega, bez nemojte, ništa. Samo je došao i u glavu me, onda sam ja od zid opalio glavom. I to po bradi baš momački nakon, po nosu. Dok se siroti Darko Pajčić gušio u vlastitoj krvi, monstrum Sabadoš, prijeteći pištoljem, zabranio je okupljenim građanima Vukovara da mu pružaju prvu pomoć. Bilo je policajaca okola, pa niko nije skočio u pomoć ili nešto. Ja sam pokušao mu pomoć, međutim isti taj policijski službenik Saša Sabadoš mi nije dao da mu pomognem. Na šta sam se ja opirao, vidio sam da ne vredi, drugčije prijatelj bi mi se ugušio, što se kaže, ja sam se oteo nekako njemu, udario sam ga 2 puta nogom. Pomogao mi je taj prijatelj i njemu nisu dali da mi pomogli. Pa imao problema i tako dalje. Na šta je on izvadio pištolj i repetirao na mene, rekao je da će me ubiti. Ja sam rekao, ako mora ubiti, nek me ubije. Okrenio sam leđa, okrenio sam Darka na bok. Izvadio sam mu jezik, kad sam izvadio jezik, velika količina krvi mu je potekla iz usta. On me okrenio na stranu, ono krv je sukljala i... Krv je pala zbog rakije. Kako vi objašnjavate taj postupak policiji? Nikako. Nije fair, bez upozorenja, bez ovo ono, čisto došao i udario iza. Darko Pajčić jedva je preživio. Bio sam u komi. 3 tjedna. Mislim u komi, nisam znao za sebe. Nisam baš dobro proživio.
Evo me u kolicima. Ćirilica u Darkovu životu predstavlja bolno sjećanje na logoraške dane. Zašto ste se odlučili na skidanje ćirilične ploče? Zato što me to nervira i bio sam i u logoru i tako dalje. Ja mislim da to nije zaslužilo tamo biti uopće. Četnici i pripadnici JNA Pajičića su u logoru maltretirali, mučili i tukli. 3 puta sam udesi spao od batina i... Koliko ste dugo bili u logoru? 1 mjesec. Gdje? U Stajićevu, Zrenjani. Nitko od njih naravno nije kažnjen, baš kao što za svoj zločin nije kažnjen niti Saša Sabadoš. Sin srpskog pobunjenika i danas mirno živi u Petrovcima pokraj Vukovara, a za napad na Darka Pajičića nagrađen je još boljim radnim mjestom u vinkovačkoj policiji. Danonoćno ga čuvaju Ostojićevi milicajci, a najlojalniji Milanovićev ministar osobno je naredio šefovima vukovarsko-srijemske policije da ga paze i da mu ni vlas ne smije pasti s glave. Gospodine Vekiću, Sabadoš je Pajičića napao s leđa. Komentirali ste to tijekom priloga. Zašto vam je baš to zapelo za oko? Pazite, postoji ono što bih ja nazvao stupnjevanje u postupcima policajca. Jedno od vrlo bitnih stvari na koje je policajac ovlašten, to je da mogućeg prekršitelja ili počinitelja kaznenog djela koji to već čini ili se sprema učiniti, savlada fizičkom silom. Dakle, najpovoljnija pozicija je ukoliko se policajac prilazi s leđa mogućem prekršitelju sad, je li ili nije, kako će mu Pajčića tretirati, to je druga stvar, ja mislim da nije prekršitelj, i on se savlađuje najobičnijim zahvatom koji zove ključna lakat, je li koljeno na leđa i mirno bosno. I to se mora primijeniti. Dapače, odgovaraš ukoliko je ta sila prešla granicu. Ali udariti čovjeku glavom o zid, ja ću vam reći moj dojam osobni, sad kad sam ovog, iako znam tu priču, ali nisam vidio snimak, mene je sada nakon ovoga stid što sam učesnik rata, što sam sudionik, mogu to reći, stvaranja ove države, što sam Hrvat. Stid me je da se to u mojoj domovini događa. Jer se to nije događalo ni za mnogo crnim, bar ih mi pamtimo kao crnja vremena, a da se dogodi sada u našoj slobodnoj, neovisnoj, ako se smije tako reći, jeli, Hrvatskoj državi, to je sramota svih nas, ne njega, ne Sabadoša, nego nas. Pa jesmo li mi Hrvati, pa jesmo li mi ljudi uopće? Gospodine Josiću, pokrenuli ste inicijativu ovih plakata u znak upozorenja na ovo što se dogodilo i onda su se događale čudne stvari. U Kninu su uhićivane žene koje su lijepile plakate. Stjepan Macković iz Vukovarskog stožera uhićen je u Koprivnici, napravljena mu je premetačina cijele kuće zbog toga jer je istaknuo plakat. Nešto slično dogodilo se i u Vukovaru. Policajci popisuju i u Međimurju i u Splitu ljude koji postavljaju te plakate. Oni znači još represivno idu prema onima koji se trude da istina ne bude zataškana. Recite mi uz komentar toga i odgovor na vrlo jednostavno pitanje. Je li Sabadoš do dana današnjega, prošlo je pola godina od zvjerskog napada, na bilo koji način sankcioniran? Pa ja nemam informaciju da je on sankcioniran. Koliko znamo, dobio je bolje radno mjesto u Vinkovcima. Interesantno je, mladi policajac Gilja, kojem je otac poginio u Domovinskom ratu, je skinuo ploču i dobio je, znači suspendiran je odmah istog trenutka. I dobio je otkaz. Ovaj za ovakav prekršaj, a svi znamo da je to prekršaj, znači on je jednostavno bez upozorenja zaletio se s druge strane. Vi vidite kako Darko izgleda. On ima čovjek od 50 kila, 60. Ovaj ima 100. Znači on nije ni trebao neku silu veliku upotrijebiti da bi ga savladao. Međutim, on je to jednostavno iz mržnje se zaletio s druge strane ceste i pomeo ga. Naravno da ga ministar policije čuva, vjerojatno tu je pravosuđe odradilo svoje zajedno sa ministarstvom i on se ne sankcionira. Vjerojatno će biti nagrađen. Interesantno je to, nije samo, u tome jeste problem cijeli u Vukovaru što mi stalno i upozoravamo i govorimo. Znači svi hrvatski policajci koji su učestvovali u Domovinskom ratu su nepodobni i umirovljeni.
Jer nisu, ne znam ni ja, izgleda da nisu više zdravi, dovoljno, nisu sposobni da obavljaju posao, a interesantno je da oni koji su pucali na nas, da su oni i dan danas, oni su sad uzoriti građani ovoga društva. Znači, oni ljudi koji bi trebali sjediti u zatvorima, koji bi trebali odgovarati za te stvari koje su radili, oni su uzoriti građani i nagrađeni su sa time, a mi koji smo se borili, koji smo krvarili za ovu državu, mi se, evo, kako završimo kao Darko. Ja se nadam da će se on uporaviti, da će mu biti bolje. Vidjet ćemo. On dolazi iz Petrovaca, pokraj Vukovara, iz općine Bogdanovci. Gospodine Vekiću, dajte nam nešto malo recite kako je to selo i iz kakve obitelji dolazi Sabadoš. Pazite, ja nisam nikad bio u Petrovcima, da ne bi netko mislio da govorim o stvarima koje ne poznajem. Ali su meni došli dečki iz Petrovaca. Ne znaju za ovu emisiju. Prije. Meni su došli ljudi iz Vukovarskog stožera, konačno gospodin Josić, ja se znamo koliko treba da se znamo i viđamo kad treba da se viđamo. I donijeli su mi podatke koji su začuđujući, ali u Hrvatskoj ništa nije začuđujuće. Recimo ovako, to vam je selo koje prema sve podatke koje govorim ili su skinuti sa interneta ili su od ljudi s imenom i prezimenom meni rečeni. Oni sad imaju, tako bar piše, 988 stanovnika. Selo je gotovo posve nastanjeno Rusinima. To nije rusinsko selo. Ja upozoravam ljude, to je hrvatsko selo nastanjeno Rusinima. I Ukrajincima. Kao što ne postoji srpsko selo u Hrvatskoj, nego postoji selo nastanjeno Srbima ili pravoslavcima. No dobro. Dakle, rat je tamo vrlo blizu, ja mislim da su oni vrlo blizu srpske granice. Otac gospodina, vidi mene gospodina, otac ovog kriminalca, čiji smo prilog gledali, Zvonko Sabadoš je bio naoružani pripadnik onog što mi rado zovemo srpska teritorijalna obrana. Gospodine Bujanec, ne postoji u Hrvatskoj srpska teritorijalna obrana. Postoje za naše potrebe naziv četnici, jer mi znamo što je četnik, a za izvan Hrvatske naziv terorist. Nema, vi nemate, imate član određeni ustava koji je jako posve točno definirao, onog ustava, definirao teritorijalnu obranu. Ne postoji srpska teritorijalna obrana. Nemojmo se lačati tog naziva koji daje privid legaliteta, kao ja sam teritorijalac, ja nisam četnik. Ne, ti si terorist i četnik. Dakle, to je gospodin Zvonko Sabadoš. Otac Saši. Otac Saši. U Petrovcima, u tom selu, mahom nastanjenom Rusinima, u Domovinskom ratu je bilo tek nekoliko Hrvata, 3, 4, 3, 2, 1, ne znam koliko, malo. Jer malo ima i Hrvata. I u Domovinskom ratu na našoj strani, na hrvatskoj strani, na strani svoje domovine Hrvatske, je bilo ukupno 36 Rusina. Dakle, Rusina. S druge strane, tih Rusina, po nacionalnoj pripadnosti, na četničkoj strani je bilo 168. Zašto? Pitaj Boga. Ili jako dobro znamo zašto. Oni su inače grko-katoličke vjere. Da budemo i s tim na čisto. Dakle, pazite, ubijeno je 16 civila Hrvata, naravno, i od toga 3 branitelja, jedan se vodi kao nestao. Znači isto mrtav, jel, da ne budemo tu gajiti neke iluzije. Ti podaci su posve točni. Ali vidite, imamo još nešto vrlo interesantno, pa dopustite da kažem. U Vukovaru, prema popisu 1991. godine, bilo je Hrvata 68,4%, Srba 19,75%. Podaci službeni. 2001. godine, dakle 10 godina kasnije, nakon one katastrofe, ne znam kako nazvati ono što se događalo u Vukovaru, Hrvata ima 78,35%, Srba ima 15,5%. Pazite, ne 33%, nego 15,5%. Otkud se stvore ovi, znamo kako, autobus, skela, ovo ono. Rusina ima 0,9%. Dakle, pripadnik jedne manjinske grupe, prema kojem mi nemamo apsolutno nikakvog otpora ni odbojnosti Rusinima,
Zašto bismo imali, konačno su Ukrajinci, a ja sam, a valjda ste i vi na ukrajinskoj strani u ovoj situaciji koja se događa u Ukrajini. Dakle, opet jedan pripadnik, nemojmo nikada govoriti o tome, on ne zna šta je napravio, pa već je rečeno, on jako dobro zna šta je napravio. On jako dobro zna zašto je to napravio. Jedino što mi ne znamo, zašto se njemu ništa ne događa. Tako. Ok, idemo sad na reklame, dragi gledatelji. Očekuje vas u Porta Novi, velika međunarodna izložba kolekcionarskih autića. Od 30. svibnja do 8. lipnja u Porta Novi vas očekuje jedinstvena postavka više od 5000 modela kolekcionarskih vozila. Autići, igraonice, radionice, nagradne igre i još puno toga očekuje vas u Porta Novi. Kroz naših 120 godina u Sapo nismo otkrili skoro sve tajne besprijekorne čistoće, ali jedna tajna nam je još uvijek ostala neriješena. Gdje nestaju čarape u pranju? Kreću lov na bolju budućnost? Mjesto koje manje žulja? Ili nikad prežaljenu ljubav? Puno je teorija, ali ova tajna je još skrivena. Pomozite nam da na svoj rođendan konačno otkrijemo i tu tajnu, a mi ćemo vas nagraditi. Za 15. lipnja ove godine, gospodine Josiću, u Vukovaru su raspisani izvanredni lokalni izbori, izbori za gradonačelnika. Biti će isti dan izbori i u Slunju, koji je također jedan vrlo zanimljivi grad, no o tome možda u nekoj od drugih emisija, vi ste iz Vukovara. Recite mi, kako stožer gleda na te izbore? Je li ovo prilika da se neke stvari, kad se već nisu mogle riješiti na državnoj razini, riješe na lokalnoj i da se provede u dijelo ono što je i zaključilo gradsko vijeće, a to je da u Vukovaru nema mjesta za agresorsko ćirilično pismo? Gradsko vijeće je proglasilo Vukovar mjestom posebnog pijeteta. Ministarstvo uprave je našlo nekih par spornih točaka koje se sad ponovo dorađuju, iako ja nisam tamo vidio da su oni puno toga našli što ne bi smjelo da stoji, znači da je dosta dobro napisano. Oko izbora, nažalost, uvijek se desi ono da kod nas nema toga je zajedništva, nema jedinstva, uvijek svako vuče na svoju stranu. Mi smo zato kao stožer napravili i tiskovnu, napravili smo i par sastanaka i pokušali apelirati na tu Hrvatsku, bar one koji su hrvatski orijentirani, da se nekako zbiju, da izbace jednog kandidata, jer drugačije se ne mogu izbori u Vukovaru dobiti. Međutim, tu uvijek ima kalkuliranja, trgovina, kupovanja, ovoga, onoga, nejedinstva i na kraju uvijek neko treći profitira od toga svega. Mi inzistiramo i dalje na tome nekom zajedništvu. Nadamo se da ćemo uspjeti u tome, da ćemo uspjeti nekako pojasniti tim političarima da drugačije ne ide, ali nažalost, čini mi se uvijek nakon svega da oni gledaju svoj interes. Zajedništvo je zapravo na jedan način možda i ostvareno do neke mjere potpisivanjem nekih koalicijskih sporazuma. Međutim, ono što me je začudilo, a doznajem iz izvora u Vukovaru, da jedna politička stranka koja ima hrvatski predznak, a to je HDSSB, ponovo pokušava unijeti razdor iz nekih razloga. Nagovarali su, prema mojim informacijama, predsjednika Matice Hrvatske, doktora Živića, da se prihvati kandidature. Gospodin Živić je to odbio na način da je rekao da ne želi razbijati jedinstvo Hrvatskog nacionalnog korpusa i ne želi sudjelovati u nečemu gdje će jedinstvo ostvariti ljevica i oni koje je spomenuo gospodin Vekić, a to su oni koji dolaze autobusima sa istoka. Zbog čega se HDSSB tako ponašao u Vukovaru? Ja bih prvo pozdravio to što je gospodin Živić odustao od toga i što je rekao da ne želi razbijati to jedinstvo. On ima druge obaveze i druge zadatke i druge poslove koje jako dobro obavlja i treba time da se bavi i dalje, bar u ovome trenutku. Problem je, nije sad, ne bih volio govoriti o HDSSB-u. HDSSB je u tome savezu za Hrvatskom u kojem ima raznih stranaka i strančica, tako da ne želim sad govoriti da je tu samo jedna stranka. Da, znači, to je savez za Hrvatsku. Zašto oni ne žele
da sa ovima sjednu i da se dogovore nekako, da se ujedine, očito da, da jednostavno niti žele, niti mogu. Toliko je ta, tu prijepora da jednostavno izgleda da svako misli da je važniji, da je bitniji, da može puno, puno toga napraviti i puno toga ostvariti. Međutim, ne može se to uopće desiti. Znači, mi znamo svi i svjesni smo da, da ova druga strana, znači savez, oni ako listu izbace, oni ne mogu dobiti gradonačelnika. To je nemoguće. Znači, samo će napraviti, samo će odvući jedan dio glasova koji može možda biti bitan da se neka, da hrvatska opcija u gradu nešto dobije. Međutim, to je politika, svako vuče na svoju stranu. Zašto oni ne žele da se dogovore? Evo, zašto ne mogu da izbace odgovor jednog kandidata? To ćemo, možda imam odgovor, pitat ću evo i gospodina Vekića. Prema informacijama koje sam dobio, one su provjerene. Vi ste u Osijeku. Zdravko Simić je čovjek koji je gradski vijećnik te stranke koju sam spomenuo, HDSSB-a, iz Klise. On je bio vojnik takozvane SAO Krajine, vi njih nazivate teroristima. Jer oni to i jesu. Je li dopustivo da stranka koja ima hrvatski predznak u svojim redovima ima gradskog poslanika koji je zapravo bio, kao što vi kažete, terorist? Ja ću, hvala gospodinu Josiću što je rekao da ne bih htio o HDSSB-u govoriti. Ni ja. Zašto? HDSSB je nastao iz HDZ-a. Svi to znamo. Ja imam neke svoje račune, odnosno oni sa mnom. Oni sam ne ja. Ja nemam s nikim. Imam sa neprijateljem. Uvijek ću imati. Zbog čega i kako? Prihvatiti da jedna regionalna stranka ima ambicija da pokrije čitav hrvatski prostor, ja ne znam. Je li možda po zadatku? Dajte da vidimo jedan prilog, da se podsjetimo jednog intervjua u kojem osoba koju zovu sivom eminencijom te stranke zapravo hvali premijera Milanovića. Premijer je pametan i obrazovan čovjek. U zadnje vrijeme previše je drzak prema oporbi, a bolje bi mu bilo da tu svoju drskost usmjeri k svojim nesposobnim ministrima. Naslijedio je velike probleme od HDZ-a. Na dobrom je putu da provede nužne reforme, ali mu za to treba od 3 do 5 godina. To da Branimir Glavaš brani Zorana Milanovića, zagovara Zorana Milanovića, tvrdi da on može uspjeti, da je on zapravo na dobrom putu, meni tu mozak stane. Ja tu ne mogu. To znači da to se ne može drugačije čitati nego li da je on spreman sutra s njim koalirati i podržati ga u nekom drugom nastojanju. To je dakle nešto što ja ne mogu shvatiti, ne mogu naravno podržati. I to mi se čini ili se dobro iz zatvora cijela priča ne vidi, ili je u toj trgovini sve moguće pa i takva koalicija. Evo, vidjeli smo u prilogu i rukovanje Šišljagić-Milanović. Pitanje za vas, gospodine. Ja ne Osić. Vidim dobro, pa ćete mi reći. Vi, onaj prvi bio koji Milanović-Šišljagić rukuju se, ali dobro, nije se zabranjeno u politici rukovati. Međutim, sporne su ove izjave. O čemu se ovdje radi? Ja ću se nadovezati na ovog Simića što smo ga spominjali. Prema također provjerenim informacijama, gospodin Šišljagić, kojeg neki još zovu kapetan Šišljagić, je zapravo u Osječkoj hitnoj službi zaposlio suprugu tog, kako vi kažete, teroriste. Kako to da supruge hrvatskih branitelja ne mogu dobivati poslove, a supruge terorista mogu? Pa to je jedno interesantno pitanje. Po svim zakonima ne bi se takve stvari smjele dešavati, ali očito da se takve stvari dešavaju. Vidjeli smo to i sad u primjeru Vukovaru, znači u jednom vrtiću u koje idu samo Hrvati, mali, znači hrvatska djeca, je zaposlen Srbin. I to je nemoguće po zakonu, međutim, eto, oni izgleda svagdje mogu uplivati i izgleda su svagdje dobrodošli, a Hrvatima su izgleda vrata svagdje zatvorena. Ja ne znam kakva je to politika koja vodi. Volio bih samo napomenuti ono što ste vi rekli o nekim koalicijama. Pa mi smo do sad vidjeli sve moguće koalicije koje su postojale, tako da nas ne bi začudilo bilo što da se desi na toj političkoj sceni. Oni će zbog svoje vlasti, zbog moći i zbog svog osobnog interesa koalirati sa svakim. Gospodine Vekiću, malo ću se dotaknuti možda jedne neugodne situacije od prije tjedan dana. Njihov saveznik,
to me isto malo čudi, ali saveznik im je, Branko Borković bio je pomalo neugodan prema vama, nije imao ni malo poštovanja ni prema vašim godinama, ni prema vašem statusu u braniteljskoj populaciji. Je li točno da vas je na neki način verbalno prozvao u Borovu se? Ne, ne, to je jedan nesporazum bio. Ja recimo, što ne znam zašto gospodin Borković to ne zna, ja njega smatram najvećim herojem Vukovara, ja njega smatram većim herojem od Blage Zadre, većim od braće Šoljić, a on to ne zna, on misli da ja njega mrzim. Ne, da pa ja smatram da je on podcijenjen. On je posljednji napustio Vukovar. On je čitao vrijeme bio na ratištu, na liniji, ono gdje se kaže, znamo kako je bilo u Vukovaru. Mislim da je posrijedi nesporazum. I još da zaključimo ovaj dio priče, mislim, gospodin Josić, malo smiješta. A još nešto moram reći. Zašto se smijete, gospodin Josić? Ja ću odgovoriti. Zato što Vukovarci ne vjeruju ovo što ja pričam. Gospodin Josić je Vukovarac i možda misli da ste ironični. Pa, nisam, ne znam šta je ironija. Pa on je to tako fino rekao, interesantno, i fino je sročio da sam se morao jednostavno nasmijati na to. Da. Pametno me dosta. Gospodine Vekiću, prije nego vidimo... Još nešto moram dodati. Međutim, šta je krivo eventualno? Što je gospodin Borković prošao JNA Špilšul, pitanje odgoja. Da, ali neki kažu da je i Šišljagić prošao JNA Špilšul. Ne znam. Dobro. Danas u Splitu, dragi gledatelji, nakon puno vremena ukazao se, vjerovali ili ne, gospodin Dobroslav Paraga. Održao je jedan zanimljiv govor povodom otkrivanja spomenika 9. bojnoj HOS-a vitez Rafael Boban. Mene je to ovako zainteresiralo, a mislim da će biti interesantno i vama nakon toliko godina čuti Paragu. Drage Spličanke i Spličani, sa dubokim poštovanjem upućujem pozdrav svim hrabrim i neustrašivim bojovnicima i zapovjednicima 9. bojne HOS-a i ostalim hrvatskim braniteljima koji su neustrašivo sudjelovali u borbama na Srđu, obrani Dubrovnika, Istočne Slavonije, Vukovara, Škabrnje Maslenice, Lipanjske Zore, zime 94. ljeta 95. i Oluje, na južnom bojištu i diljem naše domovine Hrvatske. 9. bojna HOS-a Rafael Vitez Boban nastavak je slavne ratničke povijesti i junaštva, sve tamo od hrvatskih knezova Trpimira, Domagoja, Branimira i Mutimira, hrvatskih kraljeva Tomislava, Stjepana Držislava, Petra Krešimira IV., Dmitra Zvonimira, Petra Svačića, hrvatskih banova i vojskovođa Berislavića, Jurišića, Zrinskih i Frankopana, Borojevića i ustanika Rakovičke bune 1871. godine, pa do ratova za slobodu i nezavisnost Hrvatske u 20. stoljeću. Najveći među njima, a bilo ih je katolika i muslimana i drugih konfesija, kao i znatan broj stranih dragovoljaca, među kojima i slavni Irac, gospodin Thomas Crowley, položili su svoje živote na oltar Hrvatske domovine. Hrvatska je preskupo platila svoju nezavisnost u ratu da bi je sada prokockala u miru. Zemlja je u depresiji, veliki broj je nezaposlenih, mnogi ne mogu plaćati ni režije, mladi je masovno napuštaju. Mi hrvatski branitelji ne smijemo više dopustiti da se iza naših leđa dogodi vanjska niti unutarnja okupacija Hrvatske. Mi hrvatski branitelji ne smijemo dopustiti slabljenje hrvatske obrane, desetkovanje profesionalne hrvatske vojske, gospodarsko i moralno propadanje našeg naroda. Manjinske skupine ne mogu odlučivati o pravima većinskog hrvatskog naroda, ni na lokalnoj, ni na državnoj razini. Prava manjina trebaju biti jednaka pravima kakva uživaju Hrvati u zemljama u kojima su oni sami nacionalna manjina. Ni više ni manje. Mi hrvatski branitelji ne možemo šutke promatrati gej parada radi kojih se blokira ulice Splita i Zagreba i zlorabi časna hrvatska policija. Medijsko promicanje rastave braka, razaranje obitelji, promidžbu lakih i teških droga, uništavanje školstva, deindustrializaciju Hrvatske, demografsku katastrofu, multikulti teror, unifikacije kultura i uništavanje nacionalnih identiteta, što nas sve nameće neoliberalni globalizirani zapad.
u ime to Bože slobode i demokracije. Kada uzvikujemo Hrvatska Hrvatima, to ne znači da mislimo samo na etničku pripadnost, već i na sve one koji žive u Hrvatskoj i bore se za život dostojan hrvatskog čovjeka. Mi možemo, hoćemo i moramo biti za dom spremni. I kome gotovo smeta, taj ne razumije što je to hrvatski narod i što je obrana Hrvatske države. Zanimljivo je, gospodine Vekiću, oko tog pozdrava. Zanimljivo je da je Paraga danas držao govor u Splitu, da je tamo bio i SDP-ov gradonačelnik Ivo Baldazar i HDZ-ov župan Ževrnja. Tamo je, ne znam je li bio, ali mislim da je bio i gospodin Kerum, čije vrijeme njegovog mandata je zapravo i dogovoreno i donijeta je odluka da se podigne taj spomenik. Međutim, zanimljivo je da su postrojeni pripadnici HOS-a na svojim rukavima imali za dom spremni, a na spomeniku samom tog pozdrava unutar logotipa, unutar znaka, nema. E sad, možete mi komentirati tu situaciju? Pa reći ću vam jedno, s obzirom da ono što bismo nazvali slučajem gospodina Parage, govorimo o danima 90. 91. dobro znam. Prvo, pokojni predsjednik dr. Tuđman je zamjerao nešto čemu je imao pravo. To je, u jednoj državi ne mogu postojati dvije vojske. Naime, one se mogu nazivati različito, međutim ne u dvije komande, dvije zapovjedi. Moram vam reći da što se tiče policije i njihove suradnje s HOS-om, dakle hrvatskim oružanim ili obrambenim snagama, ona je bila savršena. Nikada nisu odbili nijednu zapovjed zajedničke akcije sa, koliko znam, ni sa našom vojskom, a ni sa policijom, to pouzdano znam. Međutim, rječnik, pa i sada, na određen način, na mene to ne djeluje. Ja dobro znam što čovjek govori i što hoće reći. Ali on plaši one ljude koji su malodušni ili ravnodušni prema hrvatskoj sudbini. Mene ne čudi njegova, ovo je ipak hrabrost, da odmah budemo na čisto. Ali me čudi što mi ne znamo. Primjerice, vi ste spomenuli pozdrav za dom spremni. To je aktualno i zbog Đoša Šimunića. Ali nitko ne zna odakle taj pozdrav. Taj pozdrav ima dva korijena. Već smo to objašnjavali. Molim lijepo. Dakle, onda idemo iskopati iz groba i generala Borojevića, maršala Borojevića, koji je rekao jesmo li spremni na Sočanskom frontu 1918. godine, jesmo li spremni za svoju domovinu Hrvatsku, a čitav kor oficira čekajući talijansku ofanzivu. Tamo su Talijani gadno platili Hrvatima. Odnosno, mi njima naplatili sve Venecije i sve Duždeve i ostalo. Dakle, oni su rekli spremni smo. I ne vidim ništa, pokušajte taj pozdrav prevesti na bilo koji strani jezik. Jasno. Kakva sudbina očekuje Đoša Šimunića? On pred sportskim arbitražnim sudom u Lozani očekuje unutar dva dana odluku o tome hoće li igrati u Brazilu ili ne. Kako ste vi to doživjeli? Ako opet bude FIFA, ne znam kako ta kratica čita, li se tako ili ne čita, savjetovao Miloševićev savjetnik, što je učinio prije izricanja kazne, koji je nazvao Hrvate genocidnim ustašama i već kakvi sve epiteti uz nas idu, onda će se ne loše provesti Josip Šimunić, nego mi Hrvati, mi kao narod, mi ostajemo, molim vas lijepo, čitao vrijeme dežurni krivci za sve što se događa. Kod nas nema nigdje fašista u Europi, mi imamo antifašiste. Ja bih samo dopunio ministra, ne mora biti Miloševićev savjetnik. I naš predsjednik ima dovoljno savjetnika koji će isto tako savjetovati, tako da ne moramo ići u Beograd po savjetnika nekog koji bi to htio. Dovoljno do Zagreba da dođemo i kod predsjednika ima dovoljno takvih koji tako razmišljaju. Od Dejana Jovića na dalje. Naravno. Gospodine Josiću, odabrao sam i ovaj prilog da se nadovežem na onu priču o progonu hrvatskih branitelja. Činjenica je da ste dobili ovako rješenje kako ste dobili, da ste osuđeni na zatvorsku kaznu. Činjenica je da se Klemu događa ono što se događa, a i Marko Skejo, ratni zapovjednik 9. bojne HOS-a, samo dan prije ovog otvorenja spomenika je dobio optužnicu
u kojeg ga se zapravo tereti za nešto slično, pakira se mu nešto slično kao i Klemu. Kako to da je optužnicu dobio dan prije otkrivanja spomenika 9. bojnih osa? Pa to sam napomenuo na početku emisije. Oni znaju točno tajming, odrede dobar tajming. Znači, vjerojatno su računali, uručit ćemo mu taj dan, pa čovjek neće puno pričat i neće puno prozivat. Međutim, vjerujem da ni njega to nije toliko spriječilo da kaže ono što želi. Isto kao i mene što nije spriječilo u Vukovaru da kažem ono što sam rekao. Tako da ne mogu nas s time zaplašiti. Zašto oni to baš tako? Najružnije je bilo kod Klema. Znači, njemu su, malte ne, na Uskrs su došli po njega. To je sve smišljeno i namjerno. Znači, diskreditiraj hrvatske branitelje na svim mogućim, naročito na tim braniteljskim manifestacijama, pokaži da su oni takvi, proziva ih, iako moraju znati da je braniteljska populacija u ovome trenutku toliko kompaktna da oni mogu raditi što god žele, ne mogu nas razbiti. Recimo, gospodin Klem, kojeg osobno poznajem, pamtim ga iz rata. To je fizički, po stasu, liku, ponašanju, izgledom, policajac kojim bi se svaka druga zemlja dičila. Hrabar, pošten, neuništiv, neustrašiv. A mi nastojimo takve ljude skinuti na najniže moguće mjesto. Staviti u močvaru koju inače svi, političku močvaru koju živimo i u koju su nas prisilili da budemo u njoj, tu strpati ne samo Klema, nego i Josića, ovaj put govorim bez titule gospodin, nego i ostale branitelje, zavisno od toga što oni tog trenutka znače u Hrvatskoj. Ako su u stanju povest bilo koga za sobom i bit prvi, ne iza njih, nego bit prvi ispred njih, oni su opasnost po našu vlast. A zašto nam je vlast takova? Pitajte naše drage Hrvate glasače. Pitajte njih zašto oni glasaju na takav način. Možda je ovaj poruka za Vukovar. Jedna rečenica za kraj, gospodine Josiću. Pa ja se nadam da su Hrvati u Vukovaru konačno shvatili kakva je situacija. Pozivam sve na izbore. Glasajte za one koji žele Vukovaru dobro, koji žele da taj Vukovar bude mjesto posebnog pijeteta, da bude ponos svim Hrvatima, ne samo u Hrvatskoj, nego i u svijetu. I pokušajmo napraviti bolju i pravedniju Hrvatsku. Hvala za onu za onaj Vukovar čiji će ljudi i u buduće braniti hrvatski Vukovar. Hvala vam lijepa, gospodine Vekiću. Hvala i vama, gospodine Josiću. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Imao sam još nekoliko tema, nekoliko stvari. To ćemo morati obrađivati u nekim sljedećim emisijama. Na kraju ove emisije još jedanput čestitam svim pripadnicima Splitske 9. bojne HOS-a Vitez Rafael Boban na lijepom danu, na lijepom spomeniku. Također želim i brz i dobar oporavak Darku Pajčiću. Doviđenja.